Zadnja godina dana uvelike je promijenila način na koji ulazimo u interakciju s drugim ljudima, ali i način na koji radimo. Pandemija koja nas je zadesila kao i dva visoko stresna događaja promijenili su naš način života, rada i interakcije s drugim ljudima. Sve to naravno ostavilo velikog traga na nama kao pojedincima, što zbog činjenice da smo smanjili količinu interakcije s drugim ljudima i na taj način bili uskraćeni za podršku, barem u face-to-face podršku sa kolegama ili bliskim članovima obitelji, a što zbog činjenice da su to zapravo stresni događaji koji su se, ja bih rekla, vrlo rijetko pojavljaju u našem životu i nismo se za njih nikako pripremili. Mi smo tada imali jednu od najbržih reakcija u Hrvatskoj kada smo našim zaposlenicima, a i nama samima ponudili zapravo treninge i radionice koji su nam u tom trenutku bili najpotrebniji. Svi smo se našli u jako teškim situacijama i mislim da smo zajedničkim radom uspjeli nekako i prebroditi taj težak period. Na razini kompanije odlučili smo pokrenuti prevention program kojem je cilj osvijestiti, educirati i dati podršku našim zaposlenicima u njihovoj brizi za fizičko i mentalno zdravlje. Prije nešto više od godinu dana mislili smo da ćemo raditi od kuće 2 tjedna, top 3 mjeseca, a evo još uvijek radimo remotely. Naš jedan taj osjećaj pripadnosti i zajedništva možda je malo popustio i baš iz tog razloga želimo pokrenuti niz aktivnosti za sve zaposlenike kako bi baš ojačali taj jedan timski duh i osjećaj te pripadnosti i zajedništva, jer kako se kaže, zajedno smo jači. Ove godine smo odlučili ići korak dalje i unaprijediti, poboljšati i uvesti niz novih aktivnosti o kojima ćete sada malo više čuti. Neke od aktivnosti koje smo osmislili povezane su sa našim načinom rada. Previše slijedimo i premalo se krećemo. Morali smo djelovati i osmislili smo aktivnosti u kojima ćemo pokrenuti svoje tijelo i svoj duh. My Health i Move Your Body su aktivnosti u kojima ćemo slušati predavanja od uglednih stručnjaka, neka smo već imali prilike čuti, gdje ćemo pričati o prevenciji i brizi za zdravlje. Dok ćemo s druge strane u aktivnostima Move Your Body vježbati i imati treninge vođene od profesionalaca koji će nas pomaknuti s mjesta, pokazati nam koje vježbe trebamo raditi kako bismo se bolje osjećali i kako bismo i u ostatku svog života, ne samo za vrijeme rada, mogli ih provoditi i osjećati se bolje. Ako se ikad nađete u situaciji da ne znate kome bi se obratili oko neke stvari ili pitanja ili niste sigurni gdje potražiti pomoć ili podršku, ili ste novi zaposlenik pa imate puno upitnika nad glavom, osmislili smo baš za vas Time for You. Znači vrijeme posvećeno za različite teme koje vas zanimaju i o kojima bi htjeli možda porazgovarati s nekim u 4 oka. Da li se to radi o nekom osobnom problemu, temama iz radnog prava ili vašeg područja djelovanja, nije bitno. Želimo evo s time poručiti samo da smo tu za vas, slušamo vas i da su vam vrata otvorena. Zaštitni znak našeg programa je ljubičasto srce. Odabrali smo srce zato što simbolizira ne samo ljubav, već simbolizira veselje i empatičnost. Isto tako smo odabrali ljubičastu boju zato što simbolizira dubinu, daje energiju, daje inspiraciju. I svaki puta kada vidite ljubičasto srce, sjetite se našeg prevention programa i da se možete uključiti u naše mnogobrojne aktivnosti. Detaljnije o svemu možete naći na našem intranetu, imamo svoju mail adresu, dobivat ćete redovito pozive u kalendar, bit će nam jako drago ako nam se pridružite na nekim od tih aktivnosti ili na svim tim aktivnostima. Pišite nam, komentirajte nam, sudjelujte s nama, javljajte nam se, mi smo tu za vas i zapravo želimo cijeli ovaj program kreirati uz pomoć vas. Vjerujemo da će vam se svidjeti aktivnosti koje smo vam pripremili i da će svako naći nešto za sebe. Sudjelujte. Pišite nam. Vidimo se!